što ste došli na ovu našu konferenciju. Danas ćemo uslijed zadnjih događanja pokriti nekoliko tema. Na kraju ću malo komentirati gospodina Horvata, čovjeka čijim se kriminalom bavim već duže vrijeme, ali o tome kasnije. Dakle, na početku htio bih zahvaliti svima koji su pratili naše napore na Baniji, ili kako neki kažu Banovina, na izgradnji naše prve kuće, što su to pokrivali. Također, hvala što prate moj rad u Europskom parlamentu, moje Facebook objave koje idu po cijelom svijetu, pa koji je stručnjak za materijale koji će objasniti neke pojedinosti. U početku želim konstatirati da smo u ovaj projekt u Petrinji ušli negdje još u prvom mjesecu 2021. odmah nakon potresa, koji možete slobodno pogledati, gdje se, iz čega se dakle vidi i može se iščitati. I može se da, i zna se da je gospodin dakle, s kojim radimo na ovom projektu, koji to de facto prima donaciju, pravomoćno osuđen za nasilje, i me želimo jednostavno volontere i sve druge izložiti tom riziku da se nešto dogodi. To ćemo kad završim tamo sa Horvatom. Što se tiče gospodina Horvata, gospodinom Horvatom se bavimo još iz vremena, sam bio saborski zastupnik, još iz vremena, pa i dan danas kad smo u Europskom parlamentu podjelujemo, samo na onome što je gospodin Horvat radio na Brodosplitu sa gospodinom Debeljakom, sve te malverzacije, sve ono što radi preko HBOR-a, nadzornog odbora HBOR-a, krediti, to što sad te firme idu u stečaj, sav bačen novac za brodova nema, samo za to što smo prijavili europskim institucijama, jer su slali lažne izvješće Europskoj komisiji, jedna su bila za Hrvatsku, druga su bila za komisiju, što smo slali hrvatskim institucijama DORH, što sam dva puta držao sastanak sa DORH-om. Samo za taj dio ministar Horvat mora ići barem 10 godina u zatvor.